Ja nisam iz prošlosti, nisam iz budućnosti, ne pripadam nekom prostoru, narodu ili vremenu. Ja sam visoko stanje svijesti do kojeg se stiže upornim hodom u ispravnom smjeru. Kada čovjek dođe u dotice s nekim utjecaj, najprije želi znati podrijetlo učenja i sklon je pripisati ga istoku. Učenje vatre međutim potječe prema legendama iz antičke Grčke i Apolonovog hrama u Delfima. Kažemo prema legendama zbog toga što ima malo pisanih tragova. Učenje je bilo zatvoreno u krug malog broja posvećenika i prenošeno je usmenim putem s učitelja na učenika. Isto tako u njemu nalazimo tragove mnogih učenja. Da li je učenje vatre isijavalo znanje i druga učenja ili je kompilacija tih učenja također je nepoznanica. Osim toga, ako razmišljamo o mogućnosti da je naša svijest segment sveopće svijesti, onda zapravo podrijetlo učenja vatre kao i drugih paralelnih znanja treba tražiti na najfinijim razinama sveopće svijesti. Učenje vatre podrazumijeva samorazvoj, obranu i liječenje. Sve aktivnosti unutar učenja vatre odražavaju jedinstvo ova tri principa. Samorazvoj zahtijeva od nas da sve što činimo, činimo tako da nas to vodi u nas same i pritom otvara vrata prema svijetu koji nas okružuje. Kada spoznamo sebe, shvatimo da je ono što smo godinama tražili negdje drugdje zapravo u nama. O tome svjedoči i natpis o Apolonovom hramu o Delfima. Spoznaj samoga sebe, upoznat ćeš cijeli svijet. Obrana je zahtjev da sve što činimo bude bezbojno, a liječenje maksimalno zdravo po nas i našu okolinu. Podrobnije o tome naći ćete u drugim knjigama o učenju vatre. Cilj učenja vatre i mnogih drugih učenja je potpuno samospoznaje osvjetljavanje svih kvaliteta duha u nama. To su eros, radost, emotivnost, ljubav, ravnoteža, zakonitost, progresivnost, nalažljivost, stabilnost, formativnost, pokretljivost i međuzavisnost. One su različito osvjetljenje u svakom biću, iz inkarnacije u inkarnaciju čovjek pokušava osvjetliti sve kvalitete duha u sebi. Kada mu pođe za rukom, kada sve ono što je bila tama postane svjetlo, govorimo o potpunoj samospoznanju. O sudbini se oduvijek razmišljalo, pričalo, nagađalo, htjeli smo zaviriti u nju, ali smo se pomalo i plašili toga, pokušavali smo je tumačiti, ali i dokučiti njezinu datosti naše mogućnosti mijenjanja. Razna učenja su se bavila i bave se i danas njome. Učenje vatre kao jedan od putova samospoznaje govori također o postojanju sudbine. Prema ovom učenju života u život sele se naše svjetlo i naša tama. Svjetlo se očituje godinama, tama mjesecom našeg rođenja, a 12 kvaliteta duha u nama. Ona kvaliteta koja je najčistije predstavlja našu snagu određuje godinu, a ona koja je najviše podložna prijanju mjesec rođenja. Te dvije kvalitete čine osnove koordinate naše sudbine. One su povezane i u funkciji su našeg napretka. U mjesecu su dakle date slabosti, bolesti, prepreke. Prepreka se čovjek ne treba plašiti jer one proizlaze iz strukture njegova bića. One predstavljaju neku vrstu zadatka. Treba ih postati svjestan i pokušati umanjiti, odnosno nadići određenih aktivnostima, ovisno o tome u kojem sklopu kvaliteta je čovjek rođen, pozitivnim mislima, načinom ishrane, bavljenjem sportom ili tehnikama poput joge, meditacija, plesa, vatre i sl. Nekome će se možda učiniti da malo od onoga što je dato u tekstu godine ili mjeseca ide uz njega. Mi doista jesmo satkani od svega toga. Čovjek međutim ima mogućnost izbora. Neki ljudi su povećali snagu do te mjere da se mjesec rođenja gotovo može zanemariti. Neki su opet tako duboko u slabostima da je snaga postala gotovo nezamjetljiva. Za tumačenje sudbine bitni su isto tako dani u tjednu i broj. Dani u tjednu korigiraju godinu rođenja. Riječ je o slabostima i događaju se takve stvari da za tumačenje sudbine, kako su dani u tjednu bitni, tada utjecaj slabi. Oni pospješuju snagu čovjeka, no ako on sasvim ugrezne u slabostima, može se dogoditi da se u čovjeku gotovo niti ne naziru. Kako zaokružiti cjelinu, sagledati sebe prolazeći od kvaliteta duha? Pronađite najprije godinu i mjesec u tablicama, potom broj i dan. Pročitajte gdje vam je snaga, gdje su to slabosti i kako određenim aktivnostima uvećati ono što je dobro u vama i umanjiti tamne naslage prošlih života i budite sigurni da ćete pronaći pravu životnu priču.
naslutiti je, osjetiti je u sebi, pronaći ćete, nadajmo se, i način kako učiniti nešto za svoje biće i pretvoriti slabosti u snagu. U tablicama koje slijede poslužit ćemo se simboličkim nazivima kvaliteta duha, jer su oni bliži običnom govoru. Eros je u jeziku simbola delfin, radost je ptica, emotivnost je feniks, ljubav je čovjek, ravnoteža je nevidljivost, zakonitost je sudac, progresivnost je strijela, snalažljivost je Merkur, stabilnost je planina, formativnost je jezero, pokretljivost je vjetar i međuzavisnost je štap. Od 10. srpnja 1893. do 9. srpnja 1894. Od 10. srpnja 1905. do 10. srpnja 1906. Od 10. srpnja 1917. do 9. srpnja 1918. Od 10. srpnja 1929. do 9. srpnja 1930. Od 10. srpnja 1941. do 9. srpnja 1942. Od 10. srpnja 1953. do 9. srpnja 54. Od 10. srpnja 1965. do 9. srpnja 1966. Od 10. srpnja 1977. do 9. srpnja 1978. Od 10. srpnja 1989. do 9. srpnja 1990. Od 10. srpnja 2001. do 9. srpnja 2002. Od 10. srpnja 2013. do 9. srpnja 2014. Tema današnjeg dana: nevidljivost. Godina nevidljivosti. Tko se rodi u godini nevidljivosti ili iz ravnoteže, bit će diplomatičan, iako će se uključiti u sustav i umjeti ostvariti ono što želi. Imat će besprijekorno pamćenje, zdrav razum i visoku inteligenciju. Moći će dosegnuti visoko političko i svećeničko znanje. Njega neće zbunjivati iznenadne pojave i čudesa, već će i on sam biti obdaren za njih i moći će ih potaknuti. Biće visok rastom, orlovskog nosa i nemirne kose. Imaće oštar i dug jezik, pa se treba čuvati tračeva i ulizica. Nezgoda na poslu kojim se bude bavio. Puno će mu ljudi dolaziti po savjet i pomoć. I on će im pomoći ako se uputi prema dobru. Ako se uputi ka lošem, postaće tiranin i potkazivač. On se posveti knjigama ili kakvoj umjetnosti, poslije smrti bit će prihvaćen i hvaljen. Njegova velika šansa je u bistrini duha. Ako otkrije vlastita čudesa i nadnaravne moći koje mu je sudbina podarila, onda više neće biti prepreka između njega i onoga što želi izraziti svojim dijelom. Njegova snaga je u jeziku i tjemenu. Njegova glazba objektivno ne postoji. Njegov cvijet je jorgovan, biljka je raž. Boja tamno plava i bijela, životinja miš. Kanina čoja, literatura, poezija i esej. Godišnje doba zima. Stil je nešto slobodniji, konfekcijski, pejzaž, planina, oružje, puška i nož. Misli se na oružje kao neku vrstu tradicionalnog ukrasa. Mjesec nevidljivosti. Mjesec nevidljivosti od 10. studenog do 9. prosinca bilo koje godine može dati čovjeku prepunog strahova koji bježi u svoj umišljeni svijet. Stoga mu se savjetuje izbjegavanje mističnih obreda, poklopa i sličnih radnji. Trebao bi biti pravedan i obavezno imati suhi bosiljak u sobi u kojoj spava, a isto tako uvijek ga nositi u džepu radi zaštite. Mjesec nevidljivosti može dati također zastrašeno lice, niži ras, tamniji ten, koji kilogramom viška probleme sa srcem, lojalnim žlijezdama, bubrezima, osrednju inteligenciju, neprekidnu želju za dokazivanje. A ima tu i dobre doze hvalisavosti, duševne neravnoteže i eksplozivnosti. Istodobno, taj mjesec daje jak smisao za tehniku, mehaniku, tehnologiju i sve vrste praktičnih poslova za koje nije potreban smisao za apstrakciju i fundamentalnu znanost. Zbog sklonosti ka debljenju i eksplozivnosti, dobro bi bilo izbjegavati meso i sve vrste slatkiša.